Poštovani gledatelji, dobra vam večer, dobrodošli u svakodnevicu. Moja večerašnja gošća je Sanja Tomasović, specijalist neurologije. Gospođo Tomasović, dobro večer, dobrodošli. Dobar večer i hvala na pozivu na sudjelovanje u vašoj zanimljivoj emisiji. Evo, možemo odmah krenuti s pitanjima. Ono što je najzanimljivije, radite u kliničkoj bolnici Sveti Duh, radite i privatno, pa evo kako usklađujete te dvije obaveze? Znači, radim već godinama u klinici za neurologiju, u kliničke bolnice Sveti Duh. Trenutno obnašam dužnost, to je predstojnice klinike, a isto vrijeme, znači to je normalno radno vrijeme, uvijek od 8 do 16 sati, a u obično jednom tjednu, a koji put prema potrebi više puta, radim privatno u poliklinici Rotim. U ambulantnima pregledavam pacijente, radim ultrazvuk, ultrazvučnu dijagnostiku, terapijske neke postupke i tako, jednostavno usklađujem dosta dobro. Evo, već ste i otkrili dio mog novog, drugog pitanja. Kako izgleda vaš posao na Svetom Duhu, da nam kažete u detalje, malo da nam napišete, a kako izgleda taj privatni dio kojim se isto bavite? Znači, moj radni dan počinje dolaskom na kliniku gdje ja započinjem sastanak, vodim sastanak gdje se liječnici koji su bili dan prije u službi, odnosno 24-satnom dežurstvu, prenose svoju službu, što se zbivalo na klinici, što se zbivalo u konzilijarnim pregledima, što se zbivalo u jedinici intenzivnog liječenja. Nakon što završim, znači prima predaja pacijenata, nakon toga se kreću u vizite. Znači, ja obilazim naravno i cijelu kliniku, intenzivnu jedinicu i cerebrovaskularni odjel, imamo odnosno zavod za cerebrovaskularne bolesti, imamo i zavod za opću neurologiju. Nakon što obavimo vizite, svatko ide na svoje radilište od liječnika, a ja isto ili sam u ambulanti, ili radim administrativne poslove, ili radim ultrazvučnu dijagnostiku. Znači, svaki dan sam na nekom radilištu. I nakon što završim, znači, svoj radni dan, koji, znači, zahtjeva dosta posla, moram reći, tu sam i za podršku kolegama i za organizaciju nekih zbivanja. Jedan od zbivanja, to ću možda kasnije spomenuti, jedan kongres koji održavamo sljedeći tjedan vezano, znači jedan organizator glavnih je Klinika za neurologiju Sveti Duh. Znači, tako izgleda moj radni dan u kliničkoj bolnici Sveti Duh, a kada dolazim uglavnom jednom tjedno u polikliniku Rotim, tada u popodnevnim satima pregledavam pacijente. Isto tako radim ultrazvučnu dijagnostiku i radim terapiju nekakvih ekstrapiramidnih bolesti, znači terapiju botulinum toksina ili neke terapije bolnih sindroma. Znači, to usklađujem obično između 17 i 20 sati. Ok, evo, spomenuli ste taj kongres koji će se, gdje će se ono držati, o čemu se radi? Znači, to je drugi kongres koji održava, znači zove se Spone u neurologiji. Održava se u Splitu i ključna je, sam naziv govori puno o svom kongresu, to je znači Hrvatski kongres s međunarodnim sudjelovanjem. Ključna je riječ spone, znači spone je zapravo povezivanje neurološke struke sa ostalim strukama, sve da bi se zapravo postigla dobrobit za bolesnike, kako bi ih što bolje liječili. Znači, u biti, tu su osim neurologa, najviše sa Svetog Duha, iz ostalih klinika i zavoda i kliničkih bolnica ili općih bolnica u Hrvatskoj ili iz inozemstva, budu i neke druge struke kao što su oftalmologija, kao što su neurokirurzi, kao što su infektolozi, internisti, ginekolozi, otorinolaringolozi i tako dalje, radiolozi. Znači, ključno je zapravo kako što bolje učiniti komunikaciju između pojedinih liječničkih struka da bi se zapravo što bolje zbrinuo bolesnik. Evo, koje su to struke koje se mogu spojiti sa neurologijom i na koji način onda te dvije ili više struka idu na korist pacijenta? Ja ću evo ga držati predavanje zajedno sa u skupini gdje su i neurokirurzi i infektolozi. To je zapravo jako, sam bila mogu reći, nemam koji što opstijenio, ali opterećena kako zbrinuti od mladog bolesnika koji je završio sa upalom mozga, odnosno abscesom na mozgu. I to će biti bit mojeg predavanja, nakon toga će biti kolega neurokirurg i nakon toga će biti kolega infektolog te otorinolaringolog. Znači, kako smo mi zapravo svojim zajedničkim snagama pomogli da se mladi čovjek izliječi do u potpunosti. On je otišao zdrav kući prošli mjesec i time zapravo bih htjeli pokazati koliko je ključno
i vrlo važna suradnja među pojedinih, znači dobra komunikacija iz kolega iz drugih ustanova da bi se što bolje mogao zbrinuti bolesnik. Znači, to će biti moje predavanje i moji kolega u toj skupini koji imamo istu temu predavanja, zbrinjavanje bolesnika s apsesom mozga. Znači, to je samo jedno od predavanja. Ima znači kako liječiti bolesnika koji ima neke okulističke smetnje, kako liječiti bolesnika koji ima promjene na mozgu koje nisu multipla skleroza, da li mogu biti neke autoimune bolesti, kako zbrinjavati bolesnika koji ima poremećaj spavanja, kako zbrinjavati bolesnike sa epilepsijom, da li smiju voziti ili ne smiju voziti, kad smiju voziti bolesnici koji imaju epileptičke napade itd. Jako zanimljivo. Ovo je znači drugi kongres. Prvi koji je bio prije 2 godine se pokazao izuzetno interesantnim i zato ponavljamo ovaj kongres kao drugi. Općenito drugi u Hrvatskoj. Kome je taj kongres namijenjen? Samo liječnicima ili javnosti? On će zapravo namijenjen liječnicima. To je zapravo jedna edukacija, izmjena iskustava, ali da pače uvijek je dobro kad bi se mogli pridružiti drugi, pardon, osobe koje nisu u medicinske struke, da se zapravo čuje koliko je to zapravo interesantno, koliko se važno raditi na toj komunikaciji između pojedinih liječnika. Evo, rekli ste da kongres ima i međunarodni karakter, pa evo, ko će biti od stranih liječnika, iz kojih zemalja dolaze i o čemu će oni pričati? Da, dolaze kolega iz Bosne i Hercegovine, dolaze kolega iz Slovenije i kolega iz Njemačke. O čemu će oni pričati? Ova iz Slovenije će pričati o isto demilinizacijskim bolestima, kolega iz Njemačke će pričati o okulističkim smetnjama, a kolega iz Bosne i Hercegovine će biti moderator u skupini isto tako neuromuskularnih bolesti. Ok, evo da se dotaknemo i same neurologije. Što to zapravo jest neurologija? To je znanost koja se zapravo bavi poremećaj funkcioniranja središnjeg i perifernog živčanog sustava. Šta to znači? Znači, tu obuhvaćamo i mozak i sve promjene što su vezane uz mozak, promjene uz leđnu moždinu i znači, bilo kakve patologije i simptomatologija koja je vezana uz poremećaj motorike, osjeta u ekstremitetima, isto tako i perifernim živcima. Znači, možemo reći da mozak je organ. Ako on ne funkcionira u organizmu, onda ne funkcionira ništa. Znači, on upravlja i srcem, on upravlja motorikom, on upravlja očima i tako dalje. Znači, zapravo sa svim organima u tijelu, sa svim ekstremitetima koje postoje, znači, sva 4 ekstremiteta i sa svim osjetnim, možemo reći, osjetom okusa, dodira, mirisa, vida i tako dalje. Znači, on mozak upravlja sa svime. Znači, ukoliko dolazi, a mi neurolozi, možemo na temelju našeg neurologskog pregleda točno procijeniti koji dio mozga, leđne moždine, odnosno perifernih živaca je oštećen i kuda ide dalja obrada i naravno nakon obrade kako liječiti bolesnika. Ok, jel vam možete ukratko objasniti koja je razlika između neurologije i neurokirurgije? Vi ste neurolog, pa evo. Znači, neurolozi ne operiraju, vrlo jednostavno. Neurolozi rade sve ono da bi zapravo otkrili što je bolesniku. Nije svaka neurološka bolest mora završiti neurokirurški. Znači, danas se, zahvaljujući razvoju medicine i brojnim istraživanja, nekadašnje bolesti koje su bile jednostavno prognostički vrlo loše, danas se vrlo lijepo mogu liječiti i kontrolirati. Do sada nije bilo, zadnjih 10 godina, možemo reći da je medicina napredovala što se tiče multiple skleroze, isto tako u liječenju moždanog udara značajno je napredovala, znači kod ishemijskog moždanog udara. Zatim postoje brojni lijekovi za liječenje glavo, bolja migrena prvenstveno, bolnih sindroma, znači sve ono što i nije potrebna operacija, znači nekih poliradikuloneuritisa, što znači upalnih bolesti živčanog sustava. A naravno, otkrijemo ponekad i procese u mozgu koji su znači, najčešće tumori ili nekakve promjene na krvni živalj, što se može ili neurokirurški ili endovaskularno liječiti, ili nekakve promjene na kralježnici koje isto zahtijevaju operativno liječenje, tada mi konsultiramo neurokirurge i šaljemo dalje bolesnike na dalje liječenje. Ok, kako izgleda neurološki pregled? Je li on neugodan? Kako doći na neurološki i kada? Nije uopće neugodan, ponekad bolesnici bude smiješan, oni se smješkaju. Ono što je nama nužno za rad, to je oruđe za rad je neurološki čekić i glazbena viljuška. Znači, pregled već počinje ulaskom bolesnika u ambulantu. Znači, mi gledamo kao neurolozi
motoriku, gledamo gestikulaciju, gledamo pokrete ruku, nogu, gledamo da li se čovjek može sam hodati ili mora dolaziti uz pomoć druge osobe ili uz neki štaka ili hodalice ili tako dalje. Time već dobijemo vrlo puno informacijama. Zapravo dobijemo opće uvid u stanje bolesnika. Nakon toga ide ključna anamneza, kao i kod svakog pregleda, u svakoj medicinskoj struci ključna anamneza. Da čujemo kad su počeli simptomi, kakvi su simptomi, onda ih možemo svrstati otprilike što bi bilo. I nakon toga ide neurološki pregled koji ide pregleda očiju, znači motorike, bulbo motorike, gleda se mimika lica, da li postoji neka asimetrija, snaga u rukama, držanje ekstremiteta u antigravitacijskim položajima i nakon toga ide lupanje čekićem, gledaju se vlastiti refleksi, gleda se da li postoje patološki refleksi, gleda se da li ima neki ispad osjeta i naravno pita se i za mokrine, stolicu i neke druge funkcije i na temelju toga se dobije jedno opće mišljenje i tada se dobije ideja kako dalje dijagnosticirati bolesnika, neke simptome, ide se na pretrage. Ja? Na koji način pacijenti dolaze na neurološki pregled, jesu li oni prije pregledani kod liječnika obiteljske medicine ili dolaze odmah vama? Najčešće dolaze bolesnici u hitnu. Ne mogu reći ne najčešće, ali veliki postotak mi imamo prijema u bolnicu kroz hitnu neurološku ambulantu. No naravno dolaze i pacijenti sa uputnicama, gdje dolaze im naravno, kažu svoje simptome, onda je obiteljska medicina, liječnici obiteljske medicine upućuju dalje sa uputnicom gdje oni se naručuju na pregled neurolozima. Isto tako i na danju obradu, neurolog indicira pretrage i onda idemo naravno ili neurolog izda uputnicu ili dalje, ovisno ili opća praksa. Koliko treba čekati na jedan takav pregled? Znači, ako nije hitni pregled, pa otprilike sad došli smo na nekih 2,5 mjeseca. To je jako dobro u našoj bolnici. Kakve su prakse što se tiče država Europe? Jesmo li mi al pari tim državama ili ipak zaostajemo sa državama Europske unije? Što se tiče pregleda, što se tiče medicine? Što se tiče čekanja na neurološki pregled? A ja sad nisam dobro, ja ne znam zapravo okay. Točno kako je vani, moram okay. Priznati. Ja znam da je kod nas dosta dobro, mislim zahvaljujući nekim preko dodatnim ambulantama, što je bilo na inicijativu našeg ravnateljstva, nadoknadili te redove čekanja i tako da smo čak imamo ponekad radimo i subotom ili to je sad zapravo prijedlog da se radi subotom, odnosno nadoknađuju ti tako da bi pacijenti došli što prije na pregled neurologom. S kojim bolestima se najčešće onda susrećete iz prve ruke? Znači, u općim ambulantama, kad se pacijenti naruče ili u hitnoj, sad ne znam što je zanima. Ako je u hitnoj... I jedno i drugo. Znači, u hitnoj najčešće dolaze moždani udari, vrtoglavice, glavobolje, slabost ruku, nogu, najčešće mogu reći moždani udari ili vrtoglavice. I sad naravno to zahtjeva danju odmah hitnu obradu. A što se tiče pregleda u općoj ambulanti, to mogu reći da veliki dio tih pacijenata bi mogla zapravo zbrinjavati i neka opća praksa. Ali eto ga, pacijenti dolaze, isto tako glavobolje, trnjenje, znači mi stavimo, kažemo, parestezi, trnje lica, ruku, nogu, bolne sindromi, bolove u vratu i tako dalje. Najčešće, ponekad imam bolesnike sa ekstrapiramidnim bolestima, onda imamo subspecijalističke ambulante, što znači ambulante koje se bave demilinizacijskim bolestima, ambulante koje se bave neuromuskularnim bolestima, onda ambulante koje se bave poremećaj spavanja, isto tako ambulante za cerebrovaskularne bolesti i tako, to su subspecijalističke ambulante, ambulante za epileptologiju, to jest epileptolozi se bave epilepsijama. Znači, to su uz opće ambulante, postoje subspecijalističke ambulante. Ok, evo jedna od najpoznatijih bolesti, vjerojatno što se tiče neurologije, je moždani udar. Može li se moždani udar prevenirati i na koji način? Da, mislim, gledajte, danas svi živimo jako stresno, tako da u biti stres je jedan od velikih faktora. Nezdrav način života, inaktivnost, prekomjerna tjelesna težina, neregulirani krvni tlak, često srčana aritmija, šećerna bolest, povišena masnoća u krvi, pušenje i konzumacija različitih supstanci. Plus inaktivitet, svi se voze u autu, stresni posao, sve to zapravo dovodi do velikog pojačanog rizika od razvoja moždanog udara. Ok, kako izgleda liječenje moždanog udara i kolika je uspješnost pri tom liječenju?
Znači, u većem postotku je to ishemijski moždani udar nego krvarenje. Znači, može biti ishemijski gdje se začepi krvna žila, kao što ima infarkt srca, tako ima infarkt mozga. I može biti krvarenje u mozgu. E sada, zadnjih 10 godina mogu reći postoje, sada možda i više, lijekovi koji se zovu aktiliza, to je lijek koji razgrađuje ugrušak u mozgu. Znači, on se daje intravensko putem infuzije. Znači, pacijent, ključno je da dođe, znači to naglašavam i za sve vaše gledatelje, da pacijent mora doći što ranije u bolnicu. I po mogućnosti hitnom, puno lakše ga hitno već može pripremiti pri dolazak i najaviti nama bolesnika koji dolazi u hitnu neurološku službu. Znači, unutar 3 sata je ključno od početka simptoma da bi pacijent dobio lijek koji zapravo razgrađujete ugrušak. Ako zadovoljava kriterije, naravno. Postoje određeni kriteriji, ne mogu svi dobiti taj lijek, znači moraju se zadovoljiti kriteriji. A zadnjih godina, mogu reći sad 5-6, možda i više, sad možda isto tako i više godina, radi se trombektomije. To su mehaničko vađenje ugrušaka iz krvnih žila u mozgu, koje su začepljene, koje ovaj lijek prije tromboliza ne bi mogla rastopiti jer su preveliki. I to rade nekoliko centara u Hrvatskoj. Jedan od koji mi surađujemo, znači prvenstveno u Zagrebu su to na Rebru i u Vinogradskoj, to su interventni neuroradiolozi koji ja kažem da su virtuozi, jer oni iz prepone idu prema mozgu, vade ugruške i to je čudo. Ti pacijenti koji su ranijih godina bili osuđeni ili na teški invaliditet ili na smrtni ishod, danas odlaze kući na nogama bez gotovo ikakvog neurološkog ispada. To je, eto ga, nama čini veliko zadovoljstvo kad vidimo da bolesnik zapravo izlazi iz bolnice zdrav. Što je multipla skleroza, kako ju dijagnosticirati i kako liječiti? Multipla skleroza je autoimuna bolest, bolest mladih ljudi, nažalost. Dijagnosticira se, znači ključno su multipli, to je bolest sa 1000 lica, znači ona može imitirati bilo kakav simptom, neurološki simptom, od smetnji vida, od trnjenja jedne strane tijela, od slabosti ruke, noge u trajanju nekoliko sati ili duže, čak i kraće može biti. Znači, to je bolest koja se dijagnosticira, znači kad bolesnik dolazi kod nas na pregled, prvenstveno se traži magnetsku rezonanciju, to je zlatni standard, slimanje mozga vratne kralježnice, znači magnetskom rezonancijom. Nakon toga radi se lumbalna punkcija, to je obrada likvora, uzima se likvor, to je tekućina koja oblijeva mozak i ležnu moždanu, uzima se uzorak iz leđa, tu slabinskog dijela sa stražnje strane, i uzima se uzorak i na temelju analize koja traže, čiji ishod trebam čekati otprilike 4-5 dana, dobijemo informacije da li se to radi o onoj prvoj dijagnozi, kako mi kažemo encefalitis diseminata, encefalomijelitis. I nakon toga, kad se to ima na vremenski odmak i još neke dodatne obrade se radi, tada možemo postaviti dijagnozu multiple skleroze. Ono što je dobro, zadnjih godina postoje lijekovi. U Hrvatskoj su dostupni, zahvaljujući našem Hrvatskom neurologskom društvu i suradnje sa našim osiguranjem Hrvatskoj HZZO-om, postoji mogućnost da se gotovo svi pacijenti u Hrvatskoj liječe i uspiju dobiti lijek protiv multiple skleroze. I na temelju to se zove imunomodulacijska terapija, ti pacijenti mogu doživjeti radno sposobni i duboku staru. Mislim, cijeli svoj radni vijek mogu biti i zapravo kontrolirani. To je velika stvar. Vrlo slično pitanje. Što nam možete reći o Parkinsonovoj bolesti, kako nju dijagnosticirati i kako nju liječiti i kolika je uspješnost liječenja što se tiče Parkinsonove bolesti? Znači, Parkinsonova bolest spada u ekstrapiramidne bolesti, to je neurodegenerativna bolest. Ključno je isto zapravo što prije dijagnosticirati, postoje nekakve slikovne metode koje se rade isto tako u nekim centrima u Hrvatskoj, to je uglavnom Rebro, imaju Vinogradsko, no u svakom slučaju ključna je klinička slika. Klinička slika na temelju koje se zapravo terapija, u ovom slučaju je zapravo simptomatska terapija. Bolesnicima nedostaje dopamin u organizmu i onda se on mora dodavati, supstituirati putem lijekova. Počne, znači, više puta na dan se doziraju ti lijekovi i ti pacijenti nisu da se samo tresu. One, do sad se uvijek mislilo Parkinson su oni pacijenti koji se tresu, imaju tremor, ruku najčešće ili glave. To su pacijenti koji su hipomimični, znači lice im nema mimiku, gubi mimiku. To su pacijenti koji jednostavno su slabo pokretni, lijepo im se noge za pod, ne mogu odignuti nogu sa poda, imaju zakočenost ruku, a
Često su prvi simptomi neki čudni bolovi u ekstremitetima, zglobovima, u kralježnici, gube njuh na početku, imaju smetnje i prilikom stolice i mokrenja, i postoje brojni simptomi koji možda prethode onima kao što su tremor, igor i hipokineza. To je trija simptoma koje mi u neurozi smatramo da je osnova za dijagnozu ekstrapiramidnih bolesti, prvenstveno parkinsonizma. Evo. Okay. Evo, pitanje za kraj, stigli smo polako i do kraja naše emisije. Što nam možete reći o demenciji? Može li se demencija prevenirati? Kakva je to bolest zapravo? Da, to je bolest isto tako neurodegenerativna bolest, koja je, liječenje je zapravo, možemo reći, isto tako simptomatsko. Ono što je ključno je zapravo odgoditi progresiju bolesti, odnosno usporiti progresiju bolesti. Dolazi do propadanja neurona i tu je prvi simptom, često obitelj ne prepozna. Pacijenti postaju sumnjičavi, postaju gube kritičnost koji put, postaju ljubomorni bez razloga. Znači, to nije samo smetnje zaboravljanja. Onda malo gube svoju osobnost, neku prosuđivanje, jednostavno ne mogu apstraktno mišljenje gube itd. Nakon toga počinju one smetnje pamćenja, zaboravljanja itd. da bi kad bolest progredirati, pacijenti više ne prepoznaju niti najbliže, niti mogu održavati osobnu higijenu, niti one osnovne funkcionalne potrebe. Kako prevenirati? Tako da zapravo pokušamo što zdravije živjeti, puno piti tekućine, prvenstveno vode, provoditi kognitivne vježbe. Danas imate na internetu što su kognitivne vježbe. Zapravo trebalo bi ponoviti cijeli dan što se događalo, koga se vidjelo taj dan, gdje se išlo, pokušati ići na posao ili u šetnju svaki dan drugim putima da bi mozak imao mogućnost vježbanja, pronalaženja novih puteva. Stalno govorim da ovi mobiteli i ovi svi što imamo memorirane brojeve, da je sve to zapravo nama loše za naše pamćenje. Znači, što više provoditi kognitivne vježbe, a postoje terapija antidementivi, oni zapravo usporavaju progresiju bolesti, a mi kako to kontroliramo, kako provjeramo, radimo neke psihološke testove, odnosno kognitivne testove, na temelju kojih se vidi stupanj kognitivnog propadanja. I na temelju toga, znači, mi možemo uz te kognitivne vježbe, znači dobijemo procjenu koliko je oštećenje na temelju tih testova. Naravno, tu ide u obzir koliko je godina školovanja i tako da se ti testovi prilagođavaju. I nakon nekog određenog razdoblja, nakon što se preporučuju kognitivne vježbe i uzimanje tih lijekova, antidementiva, gledamo da li bolest stagnira, koliko je napredovala bolest i kako je stanje bolesnika. Ok, evo, gospođo Tomasović, hvala vam što ste bili moja večerašnja gošća. Hvala vama, najljepša hvala i srdečan pozdrav svima. Evo, poštovani gledatelji, stigli smo do kraja prvog dijela emisije. Idemo na kratak predah i ubrzo smo natrag.